A prontali su rapčići i kolačiće uz pomoć none. Evo da čujemo, čas smo stavili u kolači? Moku. Jaja. Ulje. A, maslaca. Cukera. Moko. Vanilije, peciva, malo limuna. Teta. Teta. Pas. Teta. I to je. I pa smo sve lijepo zamijesili, ča nismo. Mijesili su i kruh. Osnovne su namirnice za ovaj žminski kruh: ulje, brašno, sol, jaja, voda i masti. Još mora biti malo šire. Ja ću. Ajde, pa čekaj da pouljimo malo. Zašto stavljamo ulje? Fuži su, kažu nam u vrtiću, najbolji, dodamo li im? Ugo. Šugo? Od kokice. Od kokice? A uz domaću hranu idu i domaća glazba i ples. Vrijedni mališani odlučili su u ovo božićno vrijeme pomoći djeci Afrike. Oni su spremali od jesenskih plodova mrmeladu. Uh-huh. I to će prodavati na božićnom sajmu. Od zarađenih novaca, kažu djeca, da će to poslati za onu djecu u Afriku. Uz to će prodavati božićne dekoracije i čestitke uz podršku odgajateljica, roditelja, djedova i baka.